Iako aktualni prijevoznik iz Tomislavgrada ni na jednom od dva javna poziva grada Livna za usklađivanje gradskih linija nije imao potpunu i zadovoljavajuću dokumentaciju, što u drugostupanjskom postupku potvrđuje i Federalno ministarstvo prometa i veza, predmet je ipak po njegovoj tužbi završio na kantonalnom sudu u Livnu. Mi smo došli do faze kad smo prisiljeni bili radi svojih djelatnika, radi mene kao vlasnika i odgovornosti prema svakom djelatniku unutar firme, skrenuti pažnju na kriminal koji se u Livnu radi po pitanju gradskog prijevoza i način na koji se on obavlja već godinama. Premda odsutan, gradonačelnik Livna u telefonskoj izjavi poručuje kako je mirni prosvjed legitimno pravo onih koji se smatraju oštećenima, no da ne mogu poduzimati nikakve radnje do okončanja sudskog postupka. Povjerenstvo grada Livna imenovano za provođenje ovog postupka i odabira prijevoznika svoj posao je radilo i radi po zakonskoj regulativi i važećim propisima o cestovnom prometu. Vjerujem da će sudski proces biti čim prije okončan i da će time biti omogućeno gradu Livnu završavanje postupka usklađivanja linijskog prijevoza. Građani Livna drže da sve predugo traje te da do prosvjeda nije trebalo ni doći. Vjerujem zapravo da je to na neki način posljednje što u ovome slučaju poslodavac traži, ali ako ne postoji doista druga mogućnost, onda je nužno i na ovakav način tražiti svoja uskraćena prava. Mislim da do ovog nije trebalo nikako doći i meni je žao da je došlo do ovoga, ali na kraju krajeva mislim da je to i realno i normalno ako ne ide drugačije, da je ovo jedan od načina. Mislim, ne podržavam baš ovakav način, ali ako nema izbora, onda jednostavno to je to, razumijete, nema drugog. A dok sud ne riješi spor, gradski prijevoz u Livnu prema ranijim odlukama grada Livna obavljaće Čičko Komerc, ali i Bus pravdu tražiti daljnjim pravnim koracima.